Potrebno je prošlo oko 50 godina nakon što je Isus uzišao u nebesa, ostavivši svojim apostolima i svojim učenicima misiju da poruku evanđelja šire po cijelom svijetu. U trenutku kada Ivan piše svoje evanđelje, vjerovatno je da su svi apostoli napustili ovaj svijet i to mučeničkom smrću. U najranijem periodu kršćanstva upravo su apostoli bili pouzdani svjedoci koji su bili sa Kristom, koji su učili od njega i kojima je stoga povjereno evanđelje. No, sa njihovim odlaskom kršćanstvu je potreban novi vjerodostojan svjedok Kristova života, učenja i njegovog evanđelja. Iz ovog razloga se pišu evanđelja, koja sastavljaju ili apostoli ili učenici samih apostola, kao što je slučaj recimo sa Lukinim evanđeljem. Ostala, dakle, ta tri evanđelja su napisane okvirno unutar 30 godina nakon Isusova uskrsnuća. Do trenutka kada Ivan piše evanđelje, crkva se suočila sa raznim izazovima, a jedan koji je snažno utjecao na rane kršćane, koji su u velikom broju bili i Židovi, je bilo uništenje židovskog hrama u Jeruzalemu. U ovom trenutku kršćanstvo ima novu priliku evangelizirati Židove koji su tada bili prisiljeni redefinirati svoju vjeru koja se snažno oslanjala na prisutnost hrama i svećenstva. Ivan kao Židov je toga svjestan, te mu je ovo jedna od svrha zašto piše ovo evanđelje. Drugi povod je izazov koji rano kršćanstvo doživljava pod utjecajem grčke misli i filozofije. Kako se kršćanstvo širilo među nežidovima, naišlo je uz veliku prihvaćenost od strane mnogih, tako i na razne pokušaje da se reinterpretira i prilagodi raznim filozofijama onoga vremena. Tako nastaju prve takozvane hereze. Jedna od njih koja će se u potpunosti razviti kroz naredno stoljeće je hereza gnosticizma. Ivan, svjestan ovih izazova i izvana i iznutra, piše evanđelje, ne samo kao evangelizacijski izvještaj o Kristu, kao što smo rekli, nego isto tako kao knjigu koja kršćanske vjernike utemeljuje u temeljnim istinama i uvjerenjima kršćanstva. Ovako sam apostol Ivan opisuje zašto nam je ostavio svoje evanđelje na kraju same knjige. Kaže ovako, Isus je pred svojim učenicima učinio i mnoga druga znamenja koja nisu zapisana u ovoj knjizi. A ova su zapisana da vjerujete. Isus je Krist, Sin Boži, i da vjerujući imate život u imenu njegovu. Zašto bismo mi čitali i proučavali ovo evanđelje? Mi se susrećemo sa novim izazovima, sa novim društvenim, političkim i vrijednosnim sustavima koja žele definirati što da mislimo, što da vjerujemo, čak i kako da se osjećamo. U ovoj, ja bih rekao, novo nastaloj kulturi straha, Ivanov evanđelje je jedan visoki svjetionik koji upire svjetlo na osobu Isusa Krista, za kojeg sam Ivan svjedoči i riječ tijelom postade i nastani se među nama i vidje smo slavu njegovu, slavu koju ima kao jedinorođenac od oca, pun milosti i istine. To je upravo ono što je nama danas potrebno. Milost i istina. Njih imamo prilike upoznati na stranicama ovoga evanđelja, zajedno kroz naše proučavanje.